čokoladna menaž sa malinama sastojci i kore, 12 jaja, 12 kašika šećera, 12 kašika brašna, 3 kašike kakao, 3 kašike ulja, 3 kašičice praška za pecivo fil, 1 le mleka, 6 kašika brašna, 2 kašike kakao, 10 kašika šećera, 100 g čokolade, 250 g margarina fil, 2 300 g šlag krema 300 ml kisele vode 500 g malina priprema ulupati penasto 4 belanca sa 4 kašike šećera pa dodati 4 žumanca, zatim 1 kašiku ulja, 4 kašike brašna, 1 kašika kakao i 1 kašičica prašak za pecivo i sve lagano sjediniti varjačom. U obložen pleh 24 cm prečnika istresti masu i staviti da se peče peći na 180 stepeni. Ispeći na ovaj način tri kore, kad se ohlade preseći na pola da se dobiju šest kore. Fil, pomešati brašno, kakao i šećer, sa malo mleka, a ostatak mleka staviti da provri. Zakuvati razmućeno brašno u mleko i mešati dok se ne zgusne. Zgusnuto skloniti sa vatre pa dodati izlomljenu čokoladu i opet mešati dok se čokolada ne otopi, pa ostaviti da se skroz ohladi. Umutiti penasto, omekšali margarin pa mu dodati ohlađen fil. Fil 2. Umutiti šlag kremu sa hladnom kiselom vodom i dodati oceđene maline. Lagano promešati. Filovati kora fil i fil 2 kora fil i na kraju kora dekorisati umučenim šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.